Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. 17 je i 10 vrijeme za još jedne teme dana STV-a. U fokusu današnje emisije nam je Osječki fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija, koji obilježava 44. godišnjicu svoga postojanja. Zanima nas zbog čega se pretvorio u jedan od stožernih fakulteta Osječkog sveučilišta, kao i fenomen po kojemu je postao poznata, to je da obrazuje kadrove koji posao pronalaze još za vrijeme studija. Razgovarat ćemo o tome s dekanom Ferita, profesor Tomislava Matić, naš je današnji gost. Lijep vam pozdrav i dobro nam došli u emisiju. Hvala lijepa, pozdrav vama i gledateljima. Poziv i vama, poštovani gledatelji, da se uključite u razgovor putem telefona. Možete glasovati i na naše SMS anketno pitanje, a u ovome slučaju pitamo vas, vjerujete li da studenti Ferita posao pronalaze još za vrijeme studija? Odgovore šaljete na broj 666555 za da upišete izbor 1, a za ne izbor 2. Evo, čestitke i s naše strane za 44. rođendan fakulteta. Vidjeli smo se evo danas i na svečanoj sjednici fakultetskog vijeća i čuli evo puno lijepih riječi o vašemu Feritu. Je, evo, proslavili smo 44. godišnjicu, okupili smo važne uzvanike, rektora sveučilišta Josipa Juraja Strossmayera u Osijeku, profesora doktora Vladu Guberca, članove senata Osječkog sveučilišta, uvažene goste iz akademske zajednice na nacionalnoj razini, ravnatelje, pomoćnike ravnatelja državnih institucija s kojima usko surađujemo i naravno sa gospodarskim sektorom, sa tvrtkama koje su naši partneri ne samo u ovakvim prigodama, nego tijekom cijele godine s kojima ostvarujemo uspješnu suradnju, a u konačnici naravno naši studenti i djelatnici koji su danas obilježili svoj dan. Čuli smo lijepe riječi, evo kao što smo rekli, puno pohvala na vaš račun, kako vam to evo i koliko vam to znači, kako evo osobno, tako i cijeloj ustanovi. Pa lijepo čuti pohvale, naravno nekakvi rezultati stoje iza nas. Imamo vrlo uspješan gospodarski sektor, s te strane naša pozicija je puno lakša, imamo veće mogućnosti, veću priliku ostvariti rezultate, ali naravno to nameće i odgovornost da budemo relevantni, da budemo aktualni, da osiguravamo najnovija znanja našim studentima koji će sutra u tom istom sektoru raditi. Tako da ovo kako se do sada razvija, mislim da je jedna jako uspješna priča. Osječki IT sektor postao je, možemo reći, jedna od važnijih gospodarskih grana u našem gradu i mi smo sretni da se to događa i naravno da ćemo sve od sebe da taj rast se i nastavi i po mogućnosti da se i dodatno intenzivira. Rećemo nešto više o tome i konkretnije u nastavku emisije, ali bih vas evo za početak zamolio da se osvrnemo malo i na povijest samoga fakulteta. Da. 44 godine, je li to puno ili je malo za ovako jednu instituciju, kako je to se skupa zapravo započelo? Pa evo, to su sad već respektabilne brojke, možemo govoriti o tradiciji. Studij elektrostrojarstva pokrenut je 78. godine, upravo prije 44 godine i taj događaj mi označavamo kao početak našeg djelovanja. 88. godine ustrojen je studij elektrotehnike, a 1990. godine osnovan je elektrotehnički fakultet koji je 2016. godine prerastao u današnji Ferit koji je svojim nazivom uključuju i ostala područja osim elektrotehnike kojima smo se mi do tada već i bavili kako bismo osigurali prepoznatljivost i definirali čime se mi bavimo. Taj naziv Ferit nekako već čini mi se da je ušao dobro ljudima pod jezik. Što je, znači? Je. Možemo reći da je postao prepoznatljiv i na našoj lokalnoj razini, ali na nacionalnoj i sve više i na međunarodnoj, a to osjetimo i u našim kontaktima sa našim partnerima i sa potencijalnim partnerima, tvrtkama, institucijama koje stupaju s nama u kontakt, s kojima potpisujemo sporazume o suradnji, tako da je definitivno Ferit postao prepoznatljiva institucija i na nacionalnoj i na međunarodnoj razini. Imate li podatke koliko je studenata prošlo kroz sam fakultet u tih 44 imamo godine i koliko ih je uspjelo završiti studije? Mi imamo sreću što izvodimo i stručne i sveučilišne studije,
Tako da obrazujemo i kadar koji je orijentiran na tržište rada, koji nakon 3 godine stječe osnovne kompetencije, stručne kompetencije, koje su im korisne da bi što prije obavljali posao na tržištu. I obrazujemo studente i na sveučilišnim studijima. To su naši preddiplomski i diplomski studiji, gdje velika većina studenata upisuje diplomske studije. Taj studij uključuje više općenitih kompetencija, više općih predmeta, ali na diplomskom studiju studenti imaju mogućnost profilirati se u 10 različitih područja koje mi nudimo na toj razini studija. Tako da, gledajući ukupno studente koji su završili i stručne i sveučilišne studije, radi se o brojci o gotovo preko 5000 stručnjaka do sada, s tim da se, otkad se kvota povećala na današnje razine, može govoriti da se taj broj puno brže povećava u posljednje vrijeme nego što je to bilo u prvih 10 do 20 godina postojanja. Koliko je trenutačno studenata na fakultetu? Trenutačno imamo upisanih 1700 studenata, a godišnje blizu 400 studenata završi studij, što stručni, što sveučilišni. Da, koji su to sve studiji, za što se to sve obrazuju vaši kadrovi na vašem fakultetu? Pa mi izvodimo, kao što i sam naziv našeg fakulteta govori, studije u području elektrotehnike i računarstva, te informacijskih tehnologija koje su, možemo reći, interdisciplinarno područje koje obuhvaća određena znanja i vještine i iz područja elektrotehnike i računarstva. Dosta su prožete i programiranjem i, isto kao i računarstvo, dosta su tražene trenutačno na tržištu rada. Što se tiče elektrotehnike, tu možemo reći da možda vlada nešto manja potražnja na tržištu, a to je posljedica činjenice da nemamo više veliku industriju u gradu, iako se i to u posljednje vrijeme mijenja, jer i to područje više nije toliko usko ograničeno na regiju u kojoj čovjek živi. Dosta je poslova koji se mogu obavljati na daljinu, kao što je to i slučaj sa današnjim računarstvom i IT sektorom, gdje osječke tvrtke pružaju usluge diljem svijeta. Ali i u elektrotehnici se pojavljuju novi poslovi. Mislim, činjenica da mi obrazujemo studente za poslove za koje još ni ne znamo koje će raditi, i da će raditi poslove za koje trenutno niti oni ne znaju. Tako da moramo balansirati između trenutnih potreba poslodavaca koje moramo zadovoljiti, dati im osnovna uža praktična znanja, ali s druge strane ugraditi im i nekakve opće vještine koje će im omogućiti da se prilagode na nove tehnologije. Tako da je to jedan balans koji nam je izazov i koji moramo ispuniti da bi se taj rast održao. Da, koliko su ti zapravo u vašoj studiji prilagođeni današnjemu nekakvom vremenu potrebama tržišta rada i koliko ih je na neki način potrebno često prilagođavati? Da. Pa mi imamo mogućnost do 20% izmjena provoditi na jednostavniji način i tu se trudimo prilagoditi tvrtkama što je moguće u većoj mjeri. Naravno, kada dosegnemo tih graničnih 20%, moramo ići na nešto složeniji postupak koji nije toliko ograničavajuć, ali recimo imali smo primjerice ove akademske godine slučaj gdje smo išli u temeljite izmjene studija elektrotehnike koje su rezultat provedenih projekta kroz koje smo definirali standarde zanimanja i kvalifikacija na nacionalnoj razini u suradnji sa partnerskim institucijama koje te studijske programe izvode u cijeloj Republici Hrvatskoj. I evo, očekujemo odobrenje tih najnovijih izmjena. Kroz projekt smo proveli anketiranje poslodavaca. Poslodavci su sudjelovali u definiranju ključnih poslova, ključnih vještina i kompetencija koje stručnjaci koji završe taj studij moraju imati i definirali smo zajednički sve institucije na razini Republike Hrvatske, skupove ishoda učenja koje naši studijski programi moraju imati da bismo ta zanimanja obrazovali studente.
Da, koliko je zapravo važno evo na neki način studije i studijske programe prilagođavati u suradnji možda sa nekakvim realnim sektorom, sa samim gospodarstvom, jer često govorimo kako mi zapravo naš obrazovni sustav u velikoj mjeri, nažalost, ne obrazuje da. Kadrove za potrebe tržišta rada. Da, pa to je jako je bitno zato što, recimo, upravo na tom projektu mi smo imali tu specifičnost da nismo mogli postići usklađenost preko 50%, jer u svakoj regiji drugačija je zastupljenost gospodarskih grana koje nisu jednoliko razvijene. Tako da, konkretno, tvrtke u Osijeku zahtijevaju nekakve druge vještine koje možda tvrtke u Rijeci, koje možda traže više elektrotehničara nego računaraca, traže i tako da smo tu trebali postići određeni balans, ali zbog tih potreba lokalnog specifičnog gospodarstva mi moramo surađivati s tvrtkama, jer u konačnici želimo da naši studenti, odnosno budući stručnjaci koji završe naše studijske programe, rade u Osijeku, da ih zadržimo u našem gradu i da dalje doprinose rastu tog sektora i društva u cjelini, ali u svom gradu. Pa da, to bi na neki način i trebala biti osnovna svrha Tako vas je. Visokoškolskih ustanova i znanstvenih institucija. Tako je. Da, što biste evo na neki način mogli posebno izdvojiti kada je Ferit u pitanju? Evo, pitali smo vas mi novinari danas na samoj svečanoj evo sjednici fakultetskog vijeća. Što je onako što bi mogli kao najvažniju stvar ili jednu ili dvije, tri stvari izdvojiti, a koja je tipična baš za fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija u Osijeku? Pa evo, ja bih izdvojio više važnost te suradnje sa tvrtkama koja je kod nas dosta razvijena. Mi smo ponosni na tu činjenicu. Naravno da uvijek može bolje, naravno i u ovom trenutku sve je više tvrtki, to je teško sve i odrađivati toliko možda učinkovito kako se prije, ali se trudimo balansirati i u smislu učinkovitije suradnje sa tvrtkama pokrenut je još prije 7 godina portal za studente i poslodavce gdje imamo trenutno preko 460 tvrtki korisnika i kroz taj portal učinkovitija je komunikacija fakulteta i tvrtki, s druge strane administriranje stručnih praksi koje su postale sastavni dio naših studijskih programa provodi se kroz taj sustav gdje tvrtke oglašavaju stručne prakse, studenti se javljaju i u konačnici tvrtkama je omogućeno oglašavanje i poslova za buduće stručnjake koji će završiti naše studijske programe. Naša specifičnost je što izvodimo na diplomskoj razini studijske programe, dakle, u 10 različitih područja, što je podijeljeno što na smjerove, što na izborne blokove, gdje upravo zbog specifičnosti našeg IT sektora u kojem posluje dosta tvrtki u različitim branšama, gdje moramo zadovoljiti uistinu širok spektar kompetencija, ali s druge strane i studentima ponuditi da njihova kreativnost i, možemo reći, afiniteti za određene djelatnosti dođu do izražaja i trenutno to dobro balansiramo. Nadamo se da ćemo u konačnici osigurati i još više studenata na ulazu, tako da ćemo osigurati održivost svih tih 10 smjerova, jer mi imamo određena ograničenja, odnosno uvjete za izvođenje nastave sa definiranim minimalnim brojem studenata za koji se određeni studijski program može izvoditi. Trenutno nijedan naš smjer nije ugrožen, ali evo, o tome vodimo računa da na vrijeme osiguramo sve potrebne preduvjete da se tako što ne dogodi. Da, zaboravio sam vas to pitati, a mislio sam, vezano je za, kada smo govorili o studentima koji su prošli vaš fakultet, imali neko ko je možda posebno obilježio svojim imenom i prezimenom upravo vaš fakultet, odnosno da je ponikao s vašega fakulteta, da je evo poznat kako na našoj lokalnoj, regionalnoj razini, a možda i nacionalnoj i svjetskoj? Pa, imamo jako puno studenata koji su bili uspješni, koji su se realizirali i u poslovnom životu, neki su se realizirali i u politici,
kao uspješni političari, inženjeri. Dosta imamo naših bivših studenata koji rade u inozemstvu, koji su ostvarili značajne karijere inozemne, ali evo, ne bih htio nikoga posebno izdvajati jer mislim da je jako puno uspješnih ljudi poteklo, možemo tako reći, u određenom dijelu sa Ferita i evo, ja sam siguran da će ih biti još i više, ali kažem, stalno srećemo nekoga od naših bivših studenata koji je, možemo reći, značajno napredovao u karijeri. Da, evo, vi ste i vi sami na neki način spomenuli taj IT sektor, puno se oko toga priča u posljednje vrijeme i popularno je na neki način evo pričati da. I u medijima. Kakav je i koliki evo doprinos samog vašeg fakulteta razvitku cijele te priče u Osijeku i u ovome dijelu Hrvatske? Pa ja često o tome razmišljam kao onoj nedoumici što je prije kokoš ili jaje. Da li je prvo nastao ja gospodarski sektor u Osijeku, pa se na temelju tog sektora razvio ovako snažan fakultet, ili je razvojem fakulteta razvijan sektor, tako da mislim da je to jedna simbioza. Mislim da se tu više različitih faktora poklopilo na našu obostranu korist. I na korist tvrtki i na korist nas kao institucije, ali svakako bih tu htio izdvojiti osnivače mladih tvrtki koje su kretale od samih početaka u Osijeku i bez kojih sigurno današnjeg IT sektora u gradu ne bi bilo. I naravno, nakon toga osnivanja udruge Osijek Software City, kroz koju su oni dodatno promicali ovo područje, popularizirali, zainteresirali su i mlade ljude da se okreću našoj struci, da osiguramo dovoljno visoke kvote koje su evo, sve manje i manje i sve će biti manje u odnosu na potrebe što više novih tvrtki nastaje i dolazi u Osijek, čemu smo svjedoci, evo, nećemo reći na tjednoj bazi, ali na mjesečnoj možda, da se događa. Jesu li to vaši kadrovi kada spominjete osnivača tvrtki? Neki jesu naši bivši studenti, neki su bivši studenti ekonomskog fakulteta, ali dosta naših studenata je u posljednjih nekoliko godina osnovalo tvrtke nakon završetka studija i evo, funkcioniraju, zapošljavaju veliki broj ljudi. Vjerojatno bi svi oni zapošljavali i puno više da mi više obrazujemo, ali evo, nažalost, to su nam trenutni kapaciteti, ali mi se svakako trudimo da osiguramo kapacitete i ljudske i prostorne, da se to promijeni, da ne dovedemo u pitanje daljnji razvoj. Jer ovaj, možemo reći, gotovo eksponencijalni razvoj može vrlo lako ući u stagnaciju, pa čak i u opadanje ako se ne osiguraju resursi. Da, kakvi su zapravo potencijali i kako vidite daljnji razvoj i budućnost te priče oko IT sektora u Osijeku i Slavoniji? Pa, mi se moramo internacionalizirati. Dakle, još uvijek ima prostora da povećamo kvote s obzirom na interes za naše studijske programe na lokalnoj razini, ali po trenutnim pokazateljima niti to neće biti dovoljno. Ono što je ključno, a to je da mora doći do internacionalizacije i studijskih programa i znanstveno-istraživačkog rada koji će opet doprinijeti prepoznatljivosti ustanove izvan naše zemlje i privući značajan broj stranih studenata koji će u konačnici barem značajan dio njih možda odlučiti i ostati u Osijeku nakon dovršetka studija. Tako da to je alternativni način da pomognemo sektoru, a da bismo sve to mogli, naravno uz podršku sveučilišta koje nam je otvoreno za suradnju, evo sve ove godine, lokalne samouprave i grada i županije i naravno tvrtki s kojima izravno surađujemo. Veliku smo podršku imali i siguran sam imaju sluha i za naše potrebe u budućnosti i siguran sam da će se ta suradnja nastaviti uspješno kao što je bilo i do sada. Da, pored tog IT sektora, kakva je situacija evo, po vama sa ostalim područjima elektrotehnike, elektroenergetike, kako se ta stvar razvija na ovome području i kakav je u tom smislu doprinos vašeg fakulteta? Pa to područje se isto snažno razvija. Ono što je problem
kod elektrotehnike bio, što zahtjeva veća ulaganja jednostavno. Dakle, poslovanje nekakve firme koja je u području elektrotehnike, koja se bavi proizvodnjom, koja u konačnici pruža i usluge, ali mora definitivno imati veću infrastrukturu, dakle ulaganja su veća, ali sve više poslodavaca i u tom području, sve više interdisciplinarnih poslova gdje i te vještine trebaju, širi se primjena obnovljivih izvora energije, tu su bitni i stručnjaci iz područja elektroenergetike, automatizacije industrijskih sustava, koja više nije toliko ograničena na geografski, na lokaciju pružanja usluge, i tu se isto pojavljuje sve više poslova koje se mogu raditi na daljinu. Tako da popravlja se situacija u tom području. I definitivno vidim velik potencijal u budućnosti i tu. Da, mi smo dosta izgubili tih industrijskih postrojenja i pogona po kojima je upravo ovo područje bilo poznato. A sad, dakle, da li stvari idu nekako... Da, nastaje dosta malih firmi u tom području koje se razvijaju, ali su došle i neke od stranih firmi, ja ih ne bih sad imenovao, koje su otvorile svoje podružnice i koje se bave poslovima u tom području. I oni sve više traže zaposlenih i oni žale se da im jednostavno nedostaje kadra i da ne mogu zaposliti koliko bi trebali. E sad, taj fenomen na neki način koji nam je najzanimljiviji u cijeloj toj vašoj priči, je li istina da evo vaši studenti još za vrijeme studija pronalaze posao i da ga svi na neki način imaju nakon završetka studija? Tako je. Osim samog nedostatka kadra i činjenice da velik broj tvrtki stipendira naše studente već tijekom studija i uključuju ih u nekakve projektne zadatke, naravno, tu se uspostavlja nekakva suradnja i kontakt koji u konačnici rezultira zapošljavanjem bez prijavljivanja na Zavod za zapošljavanje. Jako je rijedak slučaj da se netko od naših studenata računarstva uopće prijavljuje na Zavod za zapošljavanje. S druge strane, uvođenje stručne prakse kao obveznog kolegija na naše studijske programe dodatno je približilo studente tvrtkama i s obzirom da je uvršteno u posljednju godinu studijskog programa, to je isto jedan od, možemo reći, pokretača takvog ranog zapošljavanja, gdje student koji zadovolji na stručnoj praksi, naravno, gotovo u pravilu dobiva ponudu za posao nakon završetka studija. A s druge strane, sve je više studenata koje određene tvrtke angažiraju na povremenim poslovima uz studentski ugovor, naravno, dok su studenti. I to je sve češći slučaj, tako da jako, jako velik postotak studenata, ajmo reći, radi. Nije da u radnom odnosu, ali radi. Da, ima tu početnu fazu svog budućeg zaposlenja. Kako to, dakle, zapravo onda funkcionira? Da student dođe iz srednje škole, krene s njegovo studiranje i automatski se veže uz nekakvu firmu, tvrtku, kako dolazi do te suradnje? Uspostavljanje suradnje na samom početku studiranja do sada nije baš tako jednostavno. S druge strane, studenti niti nemaju toliko specifičnih znanja, neki imaju, koji se zanimaju za određeno područje poput hobija i na taj način možda steknu određene vještine, ali najčešće se to događa na kasnijim studijskim godinama. U pravilu gotovo svi, kažem, studenti diplomskog studija na kojima je stručna praksa i obvezna, dakle to su već četvrta i peta godina studiranja, i na stručnom studiju treća godina. Da, vjerojatno nemate nekakve podatke ili povratne informacije sa tržišta rada, odnosno sa Zavoda za zapošljavanje. Sa Zavoda za zapošljavanje gotovo da ne dobivamo podatke o broju nezaposlenih u području računarstva. Tu i tamo se zna dogoditi možda u području, dakle, elektrotehnike, da se pojavi vrlo kratko vrijeme nakon diplome određeni kratki broj nezaposlenih koji se zaposli u roku nekoliko tjedana, možda mjesec, dva. Ovisi, ali to je, kažem, uistinu rijetkost. Da, ali vi tu spominjete nekakvih 400-tinjak ljudi koji godišnje završe fakultet. Je li to
puno za tržište rada ili malo za tržište rada? Na prvu se čini ovako, da... Tih 400 ljudi treba uzeti sa rezervom, jer možda nisam naglasio u tom trenutku. Dakle, tu ulazi ukupan broj završenih studenata na preddiplomskim, sveučilišnim, stručnim i na našim diplomskim studijima. Međutim, većina naših studenata s preddiplomskog studija upisuje diplomski. Tako da je taj broj efektivno nešto manji. Dakle, o 200 do 250, kako koje godine, završenih, dakle, prvostupnika, stručnih prvostupnika ili magistara inženjera odlazi na tržište s našeg. Dobro, nije ni to malo. Nije, ali i za tržište je. Da. Čini nam se onako na prvu, gdje će oni sad kada završe njih 250, 300 njih odmah naći u tom trenutku posao i zapravo, ili nastaviti nekakvu... Da. A mi smo na početku godine započeli s provedbom istraživanja potreba tržišta rada za petogodišnje razdoblje, sljedećih 5 godina, gdje smo imali vrlo dobar odaziv tvrtki. Anketirali smo tvrtke koje imaju minimalno 10 zaposlenih, posluju u području elektrotehnike ili računarstva u našoj županiji, ili se radi o tvrtkama koje nemaju sjedište u županiji, ali imaju poslovnicu u gradu. Tako da, takve tvrtke, oko 50%, nešto preko 50% pozvanih tvrtki je dostavilo podatke. Dakle, radi se o 40-ak tvrtki koje već sada prema ovim planovima planiraju zaposliti gotovo sve što mi možemo izbaciti prema trenutnim kapacitetima. E onda možete shvatiti razmjere potreba, dakle, gdje je preostalih 50% tvrtki od kojih nismo dobili podatke, a tu ne ulaze tvrtke koje su najavile dolazak, a ima ih mnogih, tvrtke kojima osnovna djelatnost nije niti elektrotehnika, niti računarstvo, tu ulaze sve institucije, državne, banke, osiguravajuća društva, bolnica, tvornice koje zapošljavaju također naše kadrove, tako da taj nesrazmjer postaje još drastičniji. Da, nećemo govoriti o drugima, ali smatrate li da ste onda tu predvodnici od svih fakulteta u toj cijeloj priči kada govorimo o tržištu rada na Osječkome sveučilištu? Imali još nekih sastavnica, odnosno fakulteta koji se mogu pohvaliti? Ima u tom području, naravno, obrazuje kadar i odjel za matematiku sveučilišta Josip Juraj Strossmayera, koji na studiju matematika i računarstvo obrazuje vrhunske kadrove, ali sa značajno manjim kapacitetima u odnosu na nas. I naravno, radi se o nešto drugačijim studijskim programima. Dakle, mi u svakom slučaju uz područje računarstva dodatno obrazujemo inženjere i u području elektrotehnike i elektrostrojarstva, po čemu smo jedinstveni na sveučilištu, ali s druge strane u području informacijskih tehnologija tu su još i ekonomski fakultet koji obrazuje studente u području poslovne informatike, koja je možda rubno u tom području, i na filozofskom fakultetu na studiju knjižničarstva i informatologije. Da, evo, ali definitivno i po broju studenata i po različitom spektru područja koji mi pokrivamo i specifičnih vještina koje nudimo, pogotovo u smislu inženjerske struke, definitivno jesmo predvodnici i obrazujemo trenutno najviše kadra za tržište. Da, zaboravili smo podsjetiti i naše gledatelje da nam se jave u emisiju. Ima još nekih 10 minuta do kraja emisije. Evo, pitali smo vas, vjerujete li da studenti Ferita posao pronalaze još za vrijeme studija? Ovo, kakav je vaš stav? Smatrate li vi da je u tom području takva situacija ili ipak mislite da bi možda bilo drugačije? Evo, dakle, razgovaramo o tome u povodu 44. godišnjice postojanja i rada elektrotehničkog fakulteta ovdje u Osijeku danas, koji naziv nosi FERIT, dakle, Fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija. Rekli bi
bismo nešto modernizirano ime u skladu i sa današnjim vremenom. Evo, naš današnji gost je dekan fakulteta, profesor dr. Tomislav Matić. I evo, dakle, govorimo i o samome fakultetu i o tom fenomenu zapošljavanja evo, vaših kadrova i lakšeg dolaska na tržište rada. Dakle, kako objašnjavate taj fenomen da je u tom području tolika potražnja za radnom snagom? Pa evo, kažem, radi se o vrlo propulzivnom području, o području koje omogućava rad na daljinu. To je definitivno omogućilo lakši razvoj tvrtki u tom području. U našem gradu, nakon gubitka značajnih tvornica, industrije koja je bila prepoznatljivi znak grada Osijeka prije rata, tako da to se promijenilo. Ja vjerujem da su ljudi shvatili i prepoznali su potencijal tog područja i danas smo kažem, u poziciji da imamo gotovo eksponencijalni rast, sve više tvrtki koje žele doći u grad i ja sam siguran da taj potencijal će biti ostvaren i da će se još to područje još dodatno razvijati. Koliko su sami studenti, ti mladi ljudi zainteresirani za ovo područje, evo kakvi su današnje generacije studenata imali tu uistinu evo znanja i volje da unaprede i sebe i cijelo ovo područje? Pa mislim, mi moramo definitivno računati sa činjenicom da za tu struku može biti zainteresiran određeni postotak maturanata koji završavaju srednju školu. Dakle, tu smo ograničeni i definitivno je da tu struku čovjek mora voljeti. To je preduvjet, a s druge strane, kažem, dobra stvar je što se mogu realizirati u našem gradu, što imaju stvarno velikih mogućnosti kasnije za zaposlenje. U konačnici, dobar dio današnjih stručnjaka i mijenja poslodavce. Ljudi više nisu toliko strogo vezani uz jednog poslodavca, tako da bi bili ograničeni. I, kažem, svako se realizira u nekom području, tako da puno je mogućnosti i ja vjerujem da upravo zbog toga to područje toliko i atraktivno. I kreativan je posao u konačnici kad vidite nekakav rezultat vlastitog rada, kad vidite da je rezultat rada nekakav proizvod, nekakav sustav određene funkcionalnosti, definitivno je da to čovjeka ispunjava i tjera ga da se i dalje razvija i napreduje i u konačnici bude zadovoljan. Da. Jeste li i vi student Ferita i koliko je zahtjevno i teško studirati na Feritu? Jesam. Ja sam također završio tada Elektrotehnički fakultet Osijek, doduše prije Bolonje. Pa bilo je zahtjevno tada, vjerujem da je i sada studentima, iako to je sve relativno. Mislim da što god studirali, morate odraditi određeni broj radnih sati i to bi tako trebalo biti. U konačnici svi mi to jamčimo određenim brojem ECTS-a i s te strane, ali ne mogu reći da sam se ubijao od učenja. Naravno, ako se čovjek organizira, imate vremena za sve. Tada nije bilo toliko mogućnosti za zaposlenje u gospodarstvu. A igrom slučaja, evo, slučajnost se dogodila da sam ipak ostao raditi na fakultetu. Nisam to planirao, ali nisam niti požalio. I evo, imam priliku dati svoj doprinos u razvoju tog područja. Ja vjerujem da ćemo i uspjeti. Kažem, evo, nekoliko puta smo spomenuli suradnju s tvrtkama, da ćemo uspjeti zadovoljiti potrebe tržišta rada. Stvarno smo ustrajni u tome i ja vjerujem da ćemo osigurati i studentima što kvalitetnije, što relevantnije studiranje, tako da će biti, imati aktualna znanja na međunarodnoj razini. I upravo to cijelo vrijeme i pokušavamo. Ne volimo nekako dijeliti na muške i ženske poslove, na muške i ženske studije. Imali djevojaka na neki način sve više u posljednje vrijeme na vašem fakultetu? Pa taj broj se povećava, ali još uvijek mislimo da nije dovoljno velik, iako struka se mijenja. Danas to više nije muški posao i djevojke to definitivno prepoznaju.
i imamo jako puno dobrih studentica koje se pokazuju kao uspješne i tijekom studiranja i kasnije na radnim mjestima. Poslodavci su iznimno zadovoljni. Tako da mijenja se situacija, ali ne dovoljno koliko mislim da bi se trebala mijenjati. I u tom smjeru ćemo isto ulagati napore da dodatno približimo našu struku djevojkama u srednjim školama, da prepoznaju možda neko područje koje će im biti zanimljivo kako bi se odlučile upisati naš fakultet i u konačnici ostvariti karijeru u tom području, jer definitivno potencijala imaju. Da, treba li povećavati te upisne kvote? Evo, čuli smo danas rektora sveučilišta da oni jesu za to, samo treba vidjeti je li sam fakultet u mogućnosti to sve skupa izrealizirati. Tako je. Pa povećati kvote nije problem. Ono što mi trenutno možemo s našim kapacitetima, mi radimo. Ali radimo na tome u suradnji sa sveučilištem. Naravno, sveučilište nam može povećati kvote, ali nam u ovom trenutku ne može osigurati dovoljan broj radnih mjesta koliko bi nama trebalo. Jer sveučilište je također ograničeno, ali zajedno djelujemo, komuniciramo prema ministarstvu. Ja vjerujem da će se tu neke stvari promijeniti, da ćemo taj rast na neki način ubrzati, jer definitivno gospodarski sektor to treba. S druge strane, ograničeni smo i prostorno. Mi smo trenutno u fazi projektiranja nove zgrade. Vjerujemo da ćemo početkom sljedeće kalendarske godine imati gotov izvedbeni projekt, tako da ćemo moći aplicirati za sredstva za izgradnju, ali kažem, to isto nije možda realno očekivati prije 2025. godine. Završetak. Dakle, dobro, godine idu, dočekat ćete. Godine idu. Da. Snalazimo se do tada, iznajmljujemo prostor i za nastavu i za laboratorijske aktivnosti, projektne aktivnosti. Tako da za sada još uvijek uspijevamo, ali kažem, evo, dugoročno taj problem također planiramo riješiti. Plan je preseliti vas u kampus, kako bi eventualna zgrada bila pogodna za evo, ovakav jedan fakultet? Pa, zgrada je manje bitna, bitniji je sadržaj po meni, iako kažem, moramo imati prostor u koji ćemo smjestiti najmoderniju opremu koja se danas na tržištu nudi, kako bismo mogli i studente učiti raditi na najnovijim tehnologijama, s druge strane, kako bismo i mi kao znanstvenici bili međunarodno relevantni, kako bismo mogli stupati u konzorcije sa relevantnim međunarodnim institucijama, a sve to definitivno bi nam poboljšalo startne pozicije u internacionalizaciji. Da, puno radite i na projektima i poznati ste, po tome nemamo baš puno vremena nešto više i puno govoriti o tome, evo riječ o dvije, samo kako ste zadovoljni s tim i kako ste zadovoljni općenito suradnjom možda i sa lokalnom samoupravom i sa državom. Pa, mi sudjelujemo u provedbi širokog spektra projekata od infrastrukturnih preko popularizacije znanosti, struke, unapređenja studijskih programa, ali naravno prioritet su nam znanstveni projekti i to po mogućnosti međunarodni u konzorcijima sa međunarodnim institucijama. Iz godine u godinu projektne aktivnosti su sve intenzivnije, rezultati projekata su sve zvučniji i zvučniji i tu ostvarujemo dosta značajne rezultate i cilj nam je definitivno na taj način osigurati i dodatne mogućnosti za transfer tehnologije, jer to je u konačnici i cilj znanosti da naši rezultati znanstvenog rada završe u konačnici u primjeni, da ih ljudi koriste i tome težimo. Ja vjerujem da ćemo sve to u doglednoj budućnosti i ispuniti. Da, vjerujemo evo i mi i nadamo se da će to tako i biti. Naše vrijeme evo polako curi, imamo još toliko vremena samo vidjeti što kažu naši gledatelji na ovo naše anketno pitanje koje smo im postavili. Dakle, vjerujete li da studenti Ferita posao pronalaze još za vrijeme studija? Evo, dakle, 71% naših gledatelja koji su nas gledali danas i koji su se uključili u našu SMS anketu je reklo da vjeruje da je to tome tako. Vi bi vjerojatno taj postotak još i povećali malo. Pa ja sam zadovoljan s ovim postotkom. Mm-hmm.
Da. Mali postotak ljudi se bavi ovim područjem, mal postotak ljudi možda i zna točno čime se bavimo mi i čime se bave naši studenti, budući stručnjaci. Tako da vjerojatno nemaju ni osjećaj o važnosti ovog sektora u smislu gospodarskog utjecaja. Ja vjerujem da je taj gospodarski sektor zaustavio odljev stanovništva iz Osijeka, da bismo puno veće posljedice osjetili nego što smo ih vidjeli na posljednjem popisu stanovništva. I siguran sam da će proći još neko vrijeme, ali da će se to definitivno osjetiti u gradu. Da, evo, hvala vam puno na gostovanju i nekom drugom prigodom budite nam opet gost. Evo, hvala vama. Da, hvala još jednom, hvala i vama poštovani gledatelji. Pratili ste dakle još jedne teme dana i sutra smo s vama u isto ovo vrijeme. Do tada, lijep pozdrav i doviđenja.